E, Barbara. Poštovanje. Evo, došla sam posjetiti novog predsjednika. E, baš lijepo, drago. Predsjednika koji je varalica i lopov, koji je namjestio glasove i lažirao izbore. Šta pričaš ti? Ma nemoj, šta se praviš blesav? Išla sam od kuće do kuće i izbrojila sve glasove. Više je ljudi glasalo za mene. Ne razumijem, kako? Šta se praviš blesav? Namjestio si izbore i lažira glasove. Ja namjestio, što bi ja to radiš? Šta bi ti? Jer se zna da ne možeš na pošten način pobijediti. Kako si to napravio? Aj priznaj, kako? Šta, se Slavu potplatio? Ili je opet pokazivala tijelo okolo? Sve je bilo transparentno. Transparentno. Transparentna je jedino tvoja odjeća. Ti uopće znaš šta znači riječ transparentno. Da, znam. Dario, molim te reci. Neka, neka, Maco, čekaj, čekaj. Barbara, ja sam pobijedio, ti si izgubila. Pomiri se sa tim.